Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Živimo u skladu sa slobodnom voljom. Autor Ljiljana Posavec. Upravo sam prošla još jedan proces u nizu lične transformacije. Kao i mnogi, i sama sam bila pozitivna na testu i cijeli proces čišćenja tijela trajao je jako dugo za mene, čak više od 2 sedmice. Iznenadila me silina čišćenja, jer sam mislila da se zdravo hranim cijeli život i da sam već otprije podesila svoja temeljna uvjerenja. Međutim, ovo nije bila stvar bolesti i zdravlja, nego odbacivanja svega što mojoj duši više ne služi u životu. Imam osjećaj da mi je i ova situacija dana da je savladam kako bih svojim iskustvom mogla pomoći svima koji će poslije mene proći istim putem. Tek sam nakon nekih 10 dana ležanja u krevetu mogla pomalo uključiti svoj um i razmisliti o svemu što se događa. Bio je to čisti božanski put koji sam trebala proći da bih stvarno mogla početi živjeti to što ja jesam. Počela sam biti zahvalna na svemu što mi se događalo, jer sam se konačno mogla opustiti u situaciji koja nije bila nimalo ugodna, ali sam u svemu vidjela božansko vodstvo. Iako zbog umjetne stvorene psihoze uopće nisam mogla doći do svoje doktorice, poslana mi je pomoć kroz meni potpuno nepoznatu osobu koja me je njegovala cijelo vrijeme i energetski mi pomagala da održavam temperaturu pod kontrolom i disanje bude zadovoljavajuće. Kasnije sam shvatila da nam život da ono što mi sami smatramo da zaslužujemo i zato je jako važno da znamo ko smo, jer nam od te spoznaje zavisi tok našeg života. Upravo o tome jeste cijela ova priča koja se odvija u svijetu. Ljudi se bude i spoznaju ko su. Bude se iz stoljetnog sna i spoznaju da su živjeli u svijetu iluzije u kojem su samo glumili ono što su od malena bili programirani. Spoznali su mnoge činjenice koje su ih naljutile jer su istine počele izlaziti na površinu. Saznale su se stravične istine o tome šta se događalo ljudskom rodu, a šta je previše i za najstroži horor. Svi polako spoznaju da je i tama i svjetlost u nama samima. Da bi pobjedili tamu s kojom smo se uglavnom borili vani, uočavajući tu tamu u drugima, ali ne i u sebi, ljudi trebaju spoznati da tamu svako sam treba nadvladati u sebi. Zato sada počinjemo masovno buđenje. Ljudi su plemenita bića, puna ljubavi i kada nam se omogući da nesmetano živimo i stvaramo, mi uvijek živimo čaroliju. Međutim, velika spoznaja je u tome što nisu svi ljudi ljudi. Neki nemaju dušu i potpuno bezdušno žive. Za njih je novac i moć taj unutrašnji bog koji ih vodi, i zato su i mnogi cijeli život bez pogovora radili sve što im je naređeno. Međutim, mi nikako ne smijemo zaboraviti našu svijest i savjest i zato ne smijemo biti dio nijednog posla koji mi obavljamo mehanički, kako nam se naredi, ukoliko to nije u skladu s našom savješću. Zato je zabrinjavajuće u kojem postotku se moralno srozalo društvo, jer je najviši sloj inteligencije pao na ispitu. Mnogi su medicinari, farmaceuti, naučnici svih vrsta pristali da svoj lagodan život imaju kroz zlo koje su radili svim ljudima svijeta, obavljajući sve ono što se očekivalo od njih. Za svoju su poslušnost itekako bili nagrađeni. Sada je vrijeme da svako sam napravi veliku inventuru svog života. Trebamo jasno osvijestiti šta smo bili, šta jesmo i namjeravamo biti. Koji je smjer našeg života? Da li smo biće svjetla ili tame? Ne treba se zavaravati i misliti kako smo pravedni i odmah se opredijeliti za svjetlo, bez da iskreno prođemo svoj život i sve situacije u kojima baš i nismo djelovali iz ljubavi, u kojima smo se ljutili, bili tužni, oholi, bahati, ljubomorni, jer svaki naš postupak ostavio je traga na sve oko nas. Nismo savršeni.
Mi smo ljudi i sada je trenutak da spoznamo svu tamu u sebi. Osvješćujemo je. Zato se i sve počelo vidjeti u vanjskom svijetu, jer taj je vanjski svijet samo refleksija naše prehrane. Počeli smo iznositi na svjetlo dana svoje smeće i ono se ocrtava na platnu koje svi mi kolektivno gledamo. Sve je ogledalo. Osvijestimo to. Nije problem u političarima, u poslodavcima, u onima koji žele vladati drugima. Priznajmo sebi kada smo mi sami željeli kontrolisati druge. Kada smo sami željeli da se drugi ponašaju tako kako smo mi željeli i kako je to tada nama, a ne njima odgovaralo. Sada je vrijeme kada se suočavamo šta je to slobodna volja. Život nas uči. Uči nas ta božanska energija koja živi kroz naša tijela. Zato slijedimo put i dobro razmislimo o sebi i svojim mislima, riječima i djelima. Slobodna volja je najveći zakon u univerzumu i sada se svi povezujemo i počinjemo u potpuno novoj realnosti. Kada živimo u skladu sa slobodnom voljom, mi smo autentični, onakvi kako smo i zamišljeni u božanskom umu. Zato nas se i vodi da osvijestimo sve što se događalo i da sada izaberemo drugačije. Da svaki naš izbor bude izbor sa pozicije ljubavi i svjetlosti i da nikad ne narušava slobodnu volju svih uključenih. Sada se rađa novo čovječanstvo koje je spoznalo svoju božansku narav i spremno je živjeti na novim paradigmama. Nova realnost od nas traži da se ponašamo kako bi se i Bog ponašao, onako kako nas vodi naše više ja. Više ne slušamo svoj um, nego se prepuštamo vodstvu srca. Zato, da bi svako od nas osvijestio ko je i šta mu je činiti, treba skinuti sve slojeve koji smetaju tom unutrašnjem sjaju da zasja i probije sve slojeve koje smo mi sami zazidali oko svog srca. Ljubav iz našeg srca treba nesmetano teći i dodirivati sve što nam god dođe u susret. Nema tu više kontrole i zadržavanja emocija. Ponovo smo potpuno spontani i volimo cijeli svijet, svoje bilje, životinje, sve ljude, a najviše našu majku zemlju koja uskoro dobiva novo ruho i ponovno postaje rajska planeta. Dajmo našoj majici zemlji svu svoju ljubav i pomozimo joj da njen proces regeneracije u rajskom vrtu prođe bezbolnije. To ćemo ostvariti ukoliko razumijemo da smo svi mi bitni akteri i da svojim mislima, riječima i djelima mi sami stvaramo sve što se događa. Zato je mir svakog pojedinca itekako važan. Budite mir. Budite ljubav. Budite svjetlost. Zato blagoslovite svaku bol koju imate jer vas ona čisti. I mene je dobro pročistilo. I zato vam svima šaljem ljubav i svjetlost. Što više svjetlim, to je više sunca i u mom vanjskom svijetu. Uključite svoj mjerač pa vidite da li mračite ili svjetlite, jer ovo je božanska igra koja sada traje u cijelom svijetu i upravo se odvaja pšenica od kukolja. Pripremio nam je naš Otac Nebeski novi dom. Uživajmo sa zahvalnošću u očekivanju svega novog. Ljiljana Posavec. Treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.